Potres od 22. ožujka koji je dobro prodrmao Zagreb bio je magnitude 5,5 prema Richteru. Onda je pao toran i to sam vidio. Trenutak kada je on padao. Zagrebačka katedrala je simbol grada Zagreba. Ona je znak duhovnog identiteta hrvatskoga naroda. Jer katedrala je više od građevine. Njena rana boli sve, njen vapaj čuje se daleko. Kako je realizirano uklanjanje sjevernog tornja, kako je znanje i zajedništvo pobjedilo nevjerojatan inženjerski izazov kakvog svijet još nije vidio. Pogledajte u dokumentarnom filmu 6.24. Priča o katedrali.